Od davnina ljudi poznaju glazbu. Ona nas povezuje. Od crkuta ptica do pijuka vjetra, od sjevera do juga. Ona prolazi kroz naše srca i dušu, spaja i one najudaljenije. Usred plavog mora gdje je najviše planine, ona nas pronalazi. Kada je samo slušaš, utoneš u neki dalek san, beskrajan, poput dalekog svemira. Svaki dio neke pjesme ima značenje, ali svatko to vidi na svoj način. I kao što Ludwig Bajletovan kaže, glazba je otkriće veća od sve mudrosti i filozofije. Prva glazba koju smo čuli bila je majčina uspjevanka, nježna i lagana, puna ljubavi. Sada uz pomoć razne tehnologije možemo slušati glazbu iz cijeloga svijeta. Također, obitelji i prijatelje povezuje pjevanje zajedničkih pjesama na rođendanima i izletima. Uz pjesmu se ljudi osjećaju slobodno, ona ih čini radosno, sretno. Po glazbi se može i plesati, jer je glazba zvuk naših osjećaja. Njome izričemo ono što imamo u sebi, ono što zaista jesmo. Kao da ona prenosi osjećaj u zvuk, posebno je, drugačije. Glazba je poput ljubavi, zapamtište. Ona je poput svijeća, otvara se samo neki. Također je put u svijet, vodi ga, uči ga. Ona je dio nas, poseban i dragocen dio. Ona je u našim srcima. Kada bi me netko pitao zašto ljudi stvaraju glazbu, ja bih odgovorio za vječnost. Jer glazba će uvijek postojati. Ona je vječna. Vječna kao ljubav, vječna kao istina, kao život. Ona je naš ključ, otvara sva vrata. Moćna je i snažna. Nepobjediva, nezamjenjiva.